Da, ja bih ovako rekao. Ja mislim da ono što je tu potrebna iskrenija, poštenija politika. Dakle, naš mirovinski sustav je sad dizajniran kako je dizajniran i ja mislim da je on u suštini postavljen dobro, da je on postavljen prilično balansirano. Dakle, tu pritom mislim ne samo na postojanje ta dva stupa, nego na njihov omjer. Moramo se sjetiti da 3/4 mirovinskog doprinosa ide u prvi PSU sustav, samo 1/4 naših doprinosa ide u drugi stup. Ja mislim da što se tiče dizajna, dakle globalnog dizajna tog našeg sustava, da zapravo u nekakve velike reforme ne treba ići. Ono što međutim trebamo spriječiti, to je nepošteno upravljanje tim sustavom, to je pogotovo nepošteno upravljanje tim sustavom u predizbornim vremenima. Jer tu dolazimo ponovo do onoga što nam se stalno događalo. Dakle, beskonačno je lagano obećati umirovljenicima povećanje mirovina za 1, 2 ili 3% poena instantno. Za to instantno povećanje ili za bilo kakvo drugo povećanje po bilo kojoj drugoj osnovi svima ili nekoj ciljanoj skupini umirovljenika. Za to instantno povećanje vlada će moguće naći novac u idućoj godini, u idućem proračunu. Međutim, mi moramo biti svjesni da ono što obećamo danas, da je to trajno i da je vremenski horizont u kojem se zapravo osjećaju posljedice svakog takvog poteza nekoliko desetljeća. Dakle, u tome je smisao malo prijašnje moje primjedbe da je vrijeme da prestanemo mirovinski sustav koristiti u predizborne svrhe i da je vrijeme da se počnemo prema njemu ponašati odgovorno i pošteno. Jedino tako.